Ovaj zakon je potreban, međutim sami ste lijepo istaknuli da postoji jedno tijelo, audiovizualno vijeće koje je ključno u ovom zakonu, tijelo koje odlučuje o distribuciji novaca. To tijelo je sastavljeno, lijepo ste rekli malo prije, od 17 ako se ne varam predstavnika raznih institucija i udruga. Prvo pitanje koje ja postavljam, zašto država uopće prebacuje odgovornost odnosno svoj posao, u ovom konkretnom slučaju ministarstvo, na udrugu građana? Troje ljudi, bilo koje troje ljudi u RH koji su državljani RH u doslovno u pola sata mogu osnovati udrugu i onda ministarstvo prebaci jedan dio poslova na njih i reći da je to krovna udruga, strukovna udruga iz tog polja. Ovdje konkretno sporna je udruga, nije ona sporna kao takva, nego ima jako mnogo pritužbi na njezino djelovanje, Društvo hrvatskih filmskih redatelja. Ako niste znali, postoji cijeli niz drugih udruga koje se bave ovim istim poljem, a njima nije omogućeno da delegiraju svog člana u Hrvatsko audiovizualno vijeće. Samo je njima omogućeno i proglašeni su krovnom udrugom. Ja tvrdim, jer takve informacije imam, upravo od redatelja, od producenata, od ljudi iz ovog sektora, da ta udruga ne zastupa najveći dio hrvatskih filmskih radnika. Ne zastupa. Konkretno ovdje govorimo o redateljima. Ne zastupa. Ali netko je proglasio ključno. To je jedna stvar. Znači, prvo je pitanje zašto uopće udruga, zašto to ministarstvo ne bi radilo. Ja ću s ministrice podsjetiti jedne nedavne zgode kad je bilo Hrvatsko knjižničarsko društvo, gdje je isto ministarstvo prebacilo svoj dio posla na udrugu i proglasilo je krovnom i strukovnom udrugom. Pa smo zamalo imali što smo imali, ali nećemo o tome. Dobro. I sada, bilo je jedno pitanje na odboru, cijenjeni kolega Partel mi je odgovorio, reći, ponovit ću, ne mislim da je namjerno bilo, nego greška. Međutim, ja imam informacije, dolaze mi iz sekunde u sekundu. Novac, a radi se o 29 milijuna, skoro 30 milijuna kuna, koji danas ta udruga sporna potražuje od nekoga, nije novac koji ste vi rekli da dolazi od ministarstva i nastaje neki prebacivanje dugovanja. Nije. Nije to novac taj. To je novac koji ta udruga potražuje na ime retransmisije. Da malo pojasnim o čemu se radi, onima koji ne razumiju. Nisam ja do jučer bio puno uključen u temu, pa sam evo ga jučer i danas pokušao malo ući. ZAMP, kao što radi i sa glazbenim djelima, kod glazbenih izvođača, isto i sa audiovizualnim uracima, prikuplja novce od onih koji to reproduciraju i taj novac vraćaju onima čije je djelo prikazano. Ovdje je određena udruga, Društvo hrvatskih filmskih redatelja, da taj novac distribuira okolo. I to su ta potraživanja koliko ja imam informaciju. Ali ja bih volio da se ovo ispita. To je taj novac. To je novac koji nije bio prikazan godinama i godinama u financijskim izvješćima, land je odjednom iskrsnuo. Čelne osobe, a vi ste ministrice, to je isto jako interesantno, bili u nadzornom odboru HAVC-a, jeste, bili ste, tamo gdje je bio ravnatelj Hribar, koji ima cijeli niz kaznenih prijava i gdje je ustanovljeno brojne nepravilnosti u poslovanju tog tijela, brojne nepravilnosti. Dakle, pitanje je ovo, je li taj novac došao do udruge? Ako je došao, kome je taj novac distribuiran? Ako nije došao, gdje je i tko ga koristi? Znači, gdje je novac od retransmisije? Jednostavno pitanje, je li taj novac ostao u ZAMP-u, izgubio se po putu, ispao nekome iz torbe, ili je došao u udrugu, ali se ne vidi na financijskim izvješćima? Znači, samo je pitanje tog novca. A ako udruga taj novac nije dobila, zašto nitko od čelnih ljudi te udruge nije sve ovo vrijeme postavio pitanje gdje je naš novac? Gdje je naš novac? Odnosno novac udruge, a to je zapravo novac hrvatskih poreznih obveznika, odnosno i moj novac, odnosno i naš novac. A to pitanje niko ne postavlja. Odnosno ja ga postavljam, ali vi koji... I onda, šta je sporno? Sporno je da ste vi dosta olako stavili jednu udrugu koja
postoje sumnje u njezin rad, ja neću sad insinuirati, ali ajmo malo vidjeti gdje je taj novac, stavili ste da ona zapravo distribuira taj novac dalje, odnosno da odlučuje tko će uopće novac dobijati, da ona delegira tog člana, ne znam po kojem ključu. Ja ovdje moram reći što je jako sporno ministrice još ovdje, meni osobno, a i mnogim hrvatskim građanima, a to je što taj famozni HAVC snima sjajne uratke o Domovinskom ratu, pa onda koji god je film o Domovinskom ratu snimljen proteklih desetljeća, ako ste ga pogledali, a imalo imate rodoljublja, domoljublja, bili ste jako tužni da ste taj film vidjeli. Nije snimljen niti jedan film o Domovinskom ratu da se na koncu nije hrvatski branitelj ubio na koncu, da nije završio u ludnici, da nema teški PTSP, da ne maltretira obitelj. Nismo niti jedan film o Domovinskom ratu vidjeli koji bi radio na promoviranju onih ključnih vrijednosti Domovinskog rata. Da kad čovjek napusti kino dvoranu ili kad završi taj film gledati u svom domu sa svojom obitelji, da bude zadovoljan i ponosan na hrvatske branitelje i na sve ono što su napravili za hrvatsku domovinu. Imamo uratke nakon kojih ljudi uzimaju apaurin. I zašto Hribar, HAVC i ostala ekipa snimaju filmove poput Masakra u Dvoru ili Posljednji Srbin u Hrvatskoj, a nemamo film o Oluji, o Bljesku, o hrabrosti hrvatskih branitelja? Da kada mladi hrvatski čovjek pogleda taj filmski uradak, da kaže ja sam ponosan na hrvatsku vojsku, na hrvatske branitelje, na moju domovinu. A toga nema. I onda kada ukazujem na ove probleme vezano za ovu udrugu, odnosno vezano uz HAVC, zapravo ovdje je srž, jer je njihova programska politika kriva i naopaka. Kriva i naopaka. Zanima me vaše objašnjenje na ovu temu. Što ćete reći? Zašto toga nema u bilanci? Zašto tog novca jednostavno nema? Ja bi sebi da sam ministar, a da imam neku udrugu i HAVC koji je također pod istragom, to vi znate, i te kako dobro razmislio prije donošenja ovog zakona, koga stavljam u tijela, i ne bi srljao. Jer ako se jako mnogo redatelja, producenata buni i sumnja u transparentnost, ja bi kao ministar, da sam ministar, evo vi ste ministrica, preispitao stvar, vidio o čemu se radi. Ponovit ću, novac nije nastao dugovanjima nekakvim ministarstva prema udruzi, nego se radi o novcu od ZAMP-a, to je otprilike sada oko 11 milijuna kuna godišnje, koji dobija Hrvatska udruga hrvatskih redatelja, a novca nema. I to je ono što je bitno, a to je ono pitanje, na to je onaj pitanje na koje još nismo dobili odgovor. I reći ću ono s početka, postoji jako mnogo udruga koje se bavi ovim pitanjem. I zašto je baš ova izabrana? I jako ono bitno, ista stvar, evo, skoro sam zaboravio reći. Kako je moguće da u jednom tijelu koje je ključno, u tom vijeću, stoje ljudi koji sami sebi dodjeljuju novac? Po meni to vijeće bi trebalo biti isključivo u ministarstvu, a nitko tko nema interes od odluka tog vijeća ne može biti u tom vijeću. I to je katastrofa, to je, znači, on odlučuje da će sam sebi dati dodijeliti novac. Ja sam čuo priču da je jedan član tog vijeća izašao van zapaliti cigaretu dok se njemu dodjeljivao novac, pa rekao je pa nisam glasao za sebe. A to je državni javni novac. I onda vi stavite 3 čovjeka u to vijeće ili 17 i onda oni dijele novac među sebe. Mislim da sam bio dovoljno jasan. Imamo 2 replike. Prvi je kolega Željko Glasnović. Izvolite. Poštovani gospodine Zekanoviću, evo, vi ste rekli dosta o kvaliteti tih proizvoda koji idu van, napohavaju se. I nema točno, uopće nema mi točan podatak koliko je novca uloženo i koliko je vraćeno natrag iz tih investicija. Osim dobijemo nekakve misli maus nagrade, mi možemo govoriti o kanu, ali to je samo dimna zavisa. Evo, što mene više zabrinjava, ta uprava je sebi dodijelila lovu, kako ste rekli. Imate od viša inspektorica rada nezakonitosti pokrenuta, našla je nepravilnosti u HAVC-u. Imate također ministarstvo financija, nezakonitosti. Imate David udruga, audiovizualnih djelatnika, pokrenuo se kaznenu prijavu protiv HAVC-a.
na više razina vidi se da je tu nešto nije u redu. I kako se može ići, kako može taj zakon ići u brzu proceduru dok nisu riješeni ove kaznene prijave i istraga. To je meni nezamislivo, jer izgleda da je HAVC još jedan primjer hrvatskog kreativnog računovodstva. Hvala. Odgovor. Poštovani i cijenjeni kolega Glasnoviću, u pravu ste. Ja ću ponoviti što sam malo prije rekao ministrici. Ja bi se ti kako zapitao da dijeli novac ako postoji cijeli niz prijava, kaznenih prijava, i ako DORH postupa po nekim, znači prema nekim udrugama. Ja bi se ti kako zapitao da li ću ih staviti da i dalje distribuiraju novac poreznih obveznika. A ovdje to nikog pitanja ne postavlja, što nam daje sumnju da se radi upravo nešto što se ne bi trebalo raditi. Replika broj 2, kolega Culej Stevo. Poštovani potpredsjedniče, kolega Zekanoviću, zašto govorite o NN osobama? Pa to se radi ovako, pročitate iz dokumenta DORH-a. Kaže, jedan od mnogih koje je sada DORH proučava, da reditelj iz DHFR, Dalibor Matanović, dobije na javnom pozivu HAVC-a 2008. godine za film Majka asfalta 3 miliona i 600 tisuća kuna. Da 2011. za razvoj projekta Zvizdan 150 tisuća kuna. 2012. godine za film opet Zvizdan 4 miliona 800 tisuća kuna. Sve u produkciji kuće Kinorama, a zatim kao umjetnički savjetnik 2014. i 2015. godine predlaže AV vijeću audiovizualno finansiranje 3 projekta prijavljena na javni poziv HAVC-a kojima je producent isti ta Kinorama, dugometražni igrani film Uzbuna na zelenom vrhu 3 miliona 200 tisuća kuna. Pa dugometražni igrani film Posljednji Srbin u Hrvatskoj 3 miliona 200 tisuća kuna. I dugometražni igrani film Ilirikum 3 miliona 200 tisuća kuna. Jedna te ista ekipa u Žrvnju se vrti i dodjeljuje. Hvala. Dodjeljuje. Izvolite odgovor. Dragi kolega Culej, zato ste vi tu da me nadopunite. Imate pravo. Imenom i prezimenom to su ljudi, odnosno osobe, odnosno redatelji, producenti koji su dobili novac. To je upravo tako. Ali evo ga jedna simptomatična stvar. Nisam čuo da ste pročitali da je film Oluja dobio novac. Odbrana Vukovara, Bljesak, Maestral, Skok 1, Skok 2, Južni potez, Priča o hrvatskom vojniku. Nisam čuo da su ti filmovi dobili novac. Jer nisu ni snimljeni i nisu u programu HAVC-a. Niti će biti, nažalost. Niti će biti. I zato nam je ovako što smo zanemarili sve vrijednosti Domovinskog rata koje su trebale biti osnova naše države i državnosti.